Nakon velike pobjede Hrvatske i velikog slavlja naših navijača ovdje u Nižniju, odlučili smo krenuti prema Moskvi gdje ćemo samo prespavati, trenutno pakiramo kofere, ići ćemo lagano u suvenirnicu, kupiti se nekakve suvenire koji su ovdje nešto jeftiniji nego u Rostovu na Donu, koja će biti naša posljednja stanica na ovom svjetskom prvenstvu. You never guess the places that I've been. You never guess the places that I've been. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in. I'm never gonna let... Marjane, mislim imaš sunčane naočale, ali svi znamo da imaš jednu ogromnu masnicu ispod oka. Nije te niko prebio? Nije, naravno. To se nama ne može dogoditi. A što se dogodilo? Ozljeda na radu. Kako se to ozljeda dogodilo? Ako se sjetiš, video prvi kad smo snimali, vidjet ćeš ili ti si pitao kako očekuješ da će biti, kakvih pizdari, ja sam rekao da se nadam da će biti. Hoće li biti problema s Rusijom? Pa nadam se. Evo, dobio si što si tražio. Gospodin Boris, kako je vama s patrolom prvu polovicu puta? Jesu vam naporni već? Nisu, super. Odlično, puno se pije, ali su dobri.